Evo, započeo je drugi Mladi fest Hrvatska. Mladi sisačke biskupije su dali svoje svjedočanstvo. Pa evo, koja je zapravo nekako bila vaša glavna poruka drugim mladima koji prate Mladi fest Hrvatska? Pa bila je zapravo ta poruka da, kako smo pričali o našim svjedočanstvima o Mladi festu u Međugorju, kako smo doživjeli tamo zapravo veliko zajedništvo među nama mladima. Pa evo, naravno, to je sada i ovdje malo su drugačije okolnosti zbog ove epidemiološke situacije, ali evo, opet mi je drago što vidim ovoliki broj mladih i što su došli svi što žeđaju za Isusom, za drugim mladima, za zajedništvom. Pa evo, to je zapravo bila ta poruka da na Mladi festu mogu poznati druge mlade ljude, doživjeti to zajedništvo i evo, ljubav Božju. Evo, ove su nekakvi posebni uvjeti unutar kojih se odvija drugi Mladi fest. Evo, što bi ti osobno poručila mladima danas? A poručila bih prvenstveno da se ne boje. Danas, evo, nažalost, smo svi izloženi velikom strahu sa svih strana. Pa evo, sad je to počelo i... To jest ne počelo, već duže vrijeme traje zbog koronavirusa, ali evo, poručila bih stvarno da se ne boje, jer znamo ko je tu za nas i ne može nitko protiv nas ko nas čuva i zapravo Kristova ljubav je najvažnija i jedina, ono, bitna i nema straha. U Bibliji piše 365 puta ne boj se i stvarno, ono, poručila bih im da se ne boje i evo, da žive život punim plućima uz Boga. Božu ljubav.